Vlada RH na svojoj 83. sjednici 4.11. donijela je odluku o stvaranju prethodno potrebnih uvjeta za provođenje postupka likvidacije društva Brodarski institut u Zagrebu. Brodarski institut osnovan 1948. godine bio je i ostao sinonim za inovaciju. Glavni poslovi instituta su eksperimentalni razvoj proizvoda do izrade prototipa, projektiranje, nadzori, proračuni mjerenja i ispitivanja. Ne smije se propustiti reći i to je sada možda i najvažnija informacija da se Brodarski institut nalazi na 120.000 kvadrata atraktivnog zemljišta u Novom Zagrebu. Vlada RH izrijekom u svojoj odluci kaže da se predviđa 60 milijuna kuna za stvaranje pretpostavki za provedbu likvidacije i stvaranje uvjeta da RH stekne vlasništvo nekretnina. Vlasništvo nekretnina, dakle 120.000 kvadrata atraktivnog zemljišta koje je procijenjeno na 299.500.000 kuna i to dakle podsjeća li vas to sve na čuvenu pretvorbu i privatizaciju iz 90-ih gdje su firme i tvornice likvidirane, radnici su završavali na cesti, a vrijedne nekretnine su se prodavale i tako se stvaralo bogatstvo 200 obitelji koje je zacrtao Franjo Tuđman. Vlada RH započinje gašenje Brodarskog instituta u trenutku dok djelatnosti i poslovne aktivnosti Brodarskog instituta unatoč poslovanju uvjetima blokade nisu ugašene. I to saznajemo iz otvorenog javnog pisma radnika Brodarskog instituta. Oni preciziraju, provode se ispitivanja u laboratorijima brodarske hidrodinamike te su u tijeku projekti i u bazenu i u kavitacijskom tunelu. Institut obavlja složena istraživanja kako za domaće tvrtke, tako i za renomirane strane naručitelje, te aktivno sudjeluje u radu ITTC-a i to predsjedavajući jednom od 4 radne grupe kao i EU projektom iz Adrion programa. Da su analize provedene od strane vlasnika, to jest vlade, uključivale nešto više od puke procjene vrijednosti zemljišta, ovakvi projekti bi zasigurno izazvali pozornost. Zaposlenici naglašavaju da su laboratoriji Brodarskog instituta najveći i najskuplji laboratorijski resursi u Republici Hrvatskoj. To je najveći laboratorijski kompleks u državi. Samo veliki bazen duljine 276 metara sigurno je jedna od najvećih investicija u području znanosti i istraživanja u RH. Brodarski institut ima više od 70 godina tradicije i akumuliranog znanja te može u vrlo velikoj mjeri doprinositi razvoju znanosti u području tehnike, gospodarstva i obrane, što mu u stvari i jest svrha. Posebna vrijednost Brodarskog instituta su radnici koji su očuvali laboratorije i koji uspješno obavljaju brojna istraživanja. Prema navodima iz obrazloženja odluke, nakana je vlasnika otvoriti perspektivu za uspješno upravljanje nekretninama, a tvrdi se da je to u neospornom interesu Republike Hrvatske. No neosporni interes Republike Hrvatske je i održavanje djelatnosti, projekata i poslova na kojima se i trenutno radi, te i onih planiranih u budućnosti, a kamoli perspektive koja bi se otvorila kada bi se Brodarski mogao prijavljivati na natječaje i EU fondove. Područja smanjenja emisija i zaštite okoliša u kojima je Brodarski institut kontinuirano prisutan trebala bi obavezno biti prepoznata kao neosporni interes Republike Hrvatske. I zato zeleno-lijevi blok snažno apelira na Vladu Republike Hrvatske da i preispita svoju odluku te sačuva djelatnost Brodarskog instituta, jer kako poručuju radnici, ako se Brodarski institut likvidira, a radnici otpuste, te rad u laboratorijima obustavi, više ga neće biti moguće uspostaviti. A to bi bila nemjerljiva šteta i za hrvatsku znanost i za društvo u cjelini. Zato je naša poruka Vladi Republike Hrvatske, između znanosti i nekretninskog biznisa mora se odabrati znanost i to je u neospornom interesu Republike Hrvatske.